Večeras u Dnevniku donosimo. Samir Opar iz Hrvatskog liječničkog sindikata o neophodnosti reforme zdravstva. Povodom početka rada zelene knjižnice u Akvatici poznata gastrokritičarka Željka Klemenčić predstavila svoju knjigu Zelen. Predavanje i izložba Viki Grošelj i Stipe Božić 50 godina zajedničkog druženja u Zorin domu. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Veleposlanik Slovenije u Hrvatskoj Gašper Dovžan posjetio je gradsku knjižnicu Ivana Gorana Kovačića u Karlovcu. Karlovačka knjižnica središnja je knjižnica Slovenaca u Hrvatskoj, kojoj naši prvi susjedi posvećuju posebnu pozornost. Prostor je uređen u okviru proslave 30 godina od formiranja knjižnice, a tijekom ljeta u planu je organizacija gostovanja slovenskih umjetnika, u što će se rado uključiti i sam veleposlanik. Tako da ja, mislim, neko sodelovanje bi bilo zagotovo zanimivo, kakšen ga autorja, ki je prevajen na hrvaškem in ga hrvaška publika pozna. Kot rečeno, imamo tu tudi prevajalko, ki res pozna in verjetno bi bila pripravljena sodelovati na takšnih dogodkih. In če dobimo še avtorja, avtorico, pa še toliko boljš. Nakon pregovora liječničkih strukovnih udruženja s premijerom i resornim ministrom, obje strane iskazale su zadovoljstvo konstruktivnim razgovorom. Samja Ropar, liječnica i članica glavnog odbora Hrvatskog liječničkog sindikata, rekla je nešto više o uvjetima rada liječnika i zašto je sveobuhvatna reforma zdravstva, unatoč dogovorenom povećanju plaća i uredbi o koeficijentima, neophodna. Raditi u zdravstvu u Hrvatskoj svakako je kaotično, a oni koji bi nas trebali liječiti uglavnom rade u nemogućim uvjetima, nisu adekvatno plaćeni, a ugovori mladih liječnika robovlasnički su. Problema je i previše, stoga ne čudi opća pobuna i borba za prava koja svakako pripadaju sve i jednoj osobi koja radi unutar sustava zdravstvene skrbi. Nakon što su 11. travnja pregovarali s premijerom i resornim ministrom, Samija Ropar, istaknuta liječnica i članica glavnog odbora Hrvatskog liječničkog sindikata, kaže kako su pregovorima zadovoljni. Prvi put imali konstruktivan dijalog sa decidiranim obećanjima i već definiranim nekim rokovima. Ne kažem da prije nismo konstruktivno dogovarali, međutim rokovi dogovoreni su se probijali i sad očekujemo da konačno krene ostvarivanje dogovora. Istaknula je kako sadašnje alarmantno stanje unutar hrvatskog zdravstvenog sustava nije nažalost i hrvatski specifikum. Problemi su duboki, sistemski i globalno rašireni. Liječnika, a i medicinskih sestara nedostaje u cijeloj Europi. Liječnici su preopterećeni, o tome govori i broj prekovremenih sati koji je apsolutno protuzakonit. Zato i želimo svoj zakon, jer želimo svoj rad ozakoniti. Da tako kažem, ne želimo biti ni iznad drugih, ni drugačiji od drugih, ali želimo, recimo, kao što je u Austriji, oni imaju zakon o radnom vremenu liječnika, znači mimo svih struka i profesija, jer je prepoznata specifičnost. A svi naši pacijenti i mi znamo da je naš rad specifičan i noću i blagdanima i u dežurstvima. Uvjeti rada nisu dobri. Trebali bi biti bolji. Svaki liječnik, posebno mladi, a i stari koji je već iskusan, želi nove metode, želi nove uređaje, želi najbolje svome pacijentu, jer smo to zbog toga studirali. Primarna zdravstvena zaštita jako pati, neatraktivna je. Mlade kolege ne žele ići raditi u domove zdravlja za minimalne, najmanje plaće u sustavu. Onda se to preljeva na bolnički sustav. Ljudi ne mogu doći do obiteljskog liječnika pa idu direktno u bolnicu, na OHBP. Puno posla ima i reforma stvarno treba započeti. Samija Ropar naglasila je kako liječnici primarne zdravstvene zaštite strašno pate, te kako je sasvim razumljivo da nitko ne želi ići raditi u domove zdravlja za najmanju plaću u sustavu. Naravno, problemi unutar sustava prelijevaju se na svakoga od nas, što možemo vidjeti po listama čekanja.
Uredba o koeficijentima, ako je sudeći po dogovoru kojeg su sklopili s premijerom i ministrom, do 28. travnja trebala bi biti gotova i objavljena u Narodnim novinama, a recentna odluka glavnog odbora Hrvatskog liječničkog sindikata jest da liječnici u svibnju ne idu u štrajk jer će dogovorena uredba značiti povećanje plaća te izjednačavanje koeficijenata specijalista i užih specijalista, kao i izjednačavanje koeficijenta liječnika u primarnoj zdravstvenoj zaštiti s bolničkim liječnicima. Zaključno, možemo se nadati kako će vladajući svim zdravstvenim radnicima garantirati prava koja im pripadaju, jer budućnost hrvatskog zdravstva i onako je već dovoljno neizvjesna i tmurna. Povodom službenog početka rada Zelene knjižnice, izdvojenog odjela Karlovačke gradske knjižnice u prostoru Akvatike, organiziran je atraktivan program. Poznata gastrokritičarka Željka Klemenčić predstavila je svoju knjigu Zelen. Službeno je otvorena Zelena knjižnica, koja je izdvojeni odjel gradske knjižnice Ivan Goran Kovačić. Bogat program bio je namijenjen za sve uzraste, pa je tako od 10 sati održan književni susret uz čitanje priče Saškine čokoladne pustolovine, a u 11 sati bila je promocija knjige Zelen, Željke Klemenčić, novinarke i urednice, koja je počela kuhati iz hobija, a danas ju gastronomija predstavlja način života. Za početak, to nije samo moja knjiga. Knjiga je koautorski projekt sa mojim kolegom i prijateljem fotografom koji se zove Mario Kučera. To je treća knjiga koju sam ja napravila kao samizdat, moje izdanje. I ova je posvećena temi zelene. Znači, u najširem smislu te riječi, krenula sam od ideje samoniklog zelenog samoniklog bilja, a onda to proširila na kompletno zeleno lisnato povrće i sve drugo povrće koje ja mislim da je ono što nama najviše nedostaje u prehrani i nešto na što ljude nekako dodatno treba malo motivirati. Može li se u njoj pronaći nekih recepata? Da, u knjizi ona je i koncipirana, znači ispričana je kroz recepte, premda recepti možda nisu baš dobra riječ zato što su jako, jako jednostavni i bazični, to sam napravila namjerno i iz tog razloga ja sam čak rekla da je to više antikuharica, jer tvrdim da uopće ne moraš znati kuhati da bi to zeleno lisnato bilje mogao pripremiti, zato što se ona u pravilu samo kratko blanšira i neki jednostavan uz to dodatak ili jaje ili krumpir, znači nema tu nekog velikog kuhanja, ali to stvarno najbolji način da dobijemo maksimum dobrobiti iz te hrane, tako da da, recepti su više tu kao nekakve ideje, ali nema nekakvih velikih zahtjeva. Željkinu knjigu moći ćete pronaći u odjelu Zelene knjižnice, koja će raditi svake subote od 8 do 13 sati. Ta knjižnica prvenstveno će biti namijenjena djeci i mladima, učenicima, znanstvenicima, ali naravno dobrodošli su svi zainteresirani. Cilj odjela je razvijati svijest o iznimnoj biološkoj raznolikosti i istovremeno educirati o najširim temama povezanim uz prirodoslovlje. Jeste li već predstavljali negdje ovu knjigu? Ne, ovo je prva promocija, još nismo odradili ni promociju u Zagrebu. Akvatika se prva javila i baš smo nekako pomislili kako je ovo prekrasno okruženje za prvu promociju. Razvojem novih sadržaja i poticanjem na čitanje zelenih tema kroz edukacije ciljane publike pokušat će se posjetiteljima Akvatike ponuditi čim veći opus sadržaja i aktivnosti. Sve aktivnosti provodit će knjižničari, djelatnici Akvatike te vanjski predavači. Predavanje i izložba Viki Grošelj i Stipe Božić 50 godina zajedničkog druženja održano je u Zorin domu. Dio atmosfere zabilježila je naša ekipa. Viki Grošelj i Stipe Božić predstavljaju jednu od najdugovječnijih naveza svjetskog alpinizma. Izložba prikazuje pola stoljeća njihova djelovanja koje nije vezano samo uz zajedničke uspjehe u penjanju. Upoznali su se davne 1972. godine sasvim slučajno i ubrzo shvatili da jednako razmišljaju, da se dive istim stvarima, prvenstveno najvišim planinama svijeta. I odmah poslije toga, 73. već smo, kad smo izašli iz armije, počeli smo penjati najprije u Paklenici zajedno, a u međuvremenu postavili smo sve bolji penjači, tako da je Stipe sa svojom ekspedicijom 75. pošao u afganistanski Hindukuš, ja već u Himalaje, i to je bio nekako ulaznica za našu sljedeću ekspediciju, to je bila Everest 79. ona najbitnija zapravo jugoslovenska ekspedicija ona vremena. I nakon te ekspedicije nekako osjetili smo da dobro radimo, nekako zajedno funkcioniramo.
i praktički taj rad, pre svega himalajski, nastavljali smo još godinu za godinu za godinu. Prošle su godine zapravo shvatili da se druže i stvaraju punih pola stoljeća, te su došli na ideju tu godišnjicu nekako i obilježiti. I razmišljali smo kako, na kakav način, pa nam se učinilo da bi bilo dobro napraviti izložbu. Ne? I sada izložba je bila prvi put pokazana u moj strani, znači u Sloveniji, pa je odmah nakon toga pošla u Čakovec i sada je na putu za Rijeku, ali zahvaljujući vašom građanu, Mladenu Kuki, on je zaustavio zapravo u Karlovcu na veliku brzinu, joj je napravio. Na veliku žalost Stipeta nije tu jer je zauzet, ali svejedno ja sam izuzetno zahvalan da se može ta izložba pokazati i kod vas u Karlovcu. Grošelj je ovom prilikom istaknuo kako izložba nije samo priča o osvajanju svjetskih vrhova, već da su naglasak željeli staviti i na druga njima važna postignuća. Htjeli smo na neki način i pomoć ljudima, pre svega u Nepalu, koji su nam nekako pomogli do tih naših uspjeha. Ne? Tako da je zapravo dosta priča i o našem humanitarnom radu, ali pre svega mi je i ono drago da smo kroz taj rad, ne, dugo vremena smo bili iz jedne zemlje, znači iz Jugoslavije, ne, ali poslije 1991. svaki smo dobili svoju državu, ali mi smo radili kao da naše prijateljstvo ostalo je kao da se ništa nije desilo. I to se mi se čini da je dosta važno, no, za ova vremena u kojim sada živimo. Glavni organizator Karlovačke izložbe, Mladen Kuka, izuzetno je sretan i zadovoljan što je uspio dovesti izložbu u Karlovac, iako je zato imao jako malo vremena. Pa danas Karlovčani imaju prilike vidjeti uživo, već po drugi puta u Karlovcu, velikog Vikija Grošelja, jednog od najvećih svjetskih alpinističkih i himalajskih autoriteta. Čovjeka koji je ispenjao 10-8 tisućnjaka, čovjek koji je prvi Slovenac koji se popao na svih 7 kontinentalnih vrhova, čovjek koji je gorski spasavalac, zatim vodič, preko 50 puta na himalajskim ekspedicijama je sudjelovao. A osim toga, ono na što sam posebno ponosan, to je da je on moj prijatelj i da smo i bili zajedno, odnosno ja sam sa njim bio u Himalaji i da je on počasni član našega CEIKA Braća Seljan i da je i donator gore nekih predmeta sa svojih ekspedicija. Podsjetimo na kraju da su Viki Grošelj i Stipe Božić počasni članovi društva Slovensko-hrvatskog prijateljstva. Toplije vrijeme donosi i drugačije uvjete na cestama, a kako bi sudionici u prometu bili sigurni, zimske gume treba zamijeniti ljetnima. Zakonska obveza za zimske gume ili lance ako se vozite po autocesti ili na dijelovima gdje su proglašeni zimski uvjeti vrijedi do danas. Vremenskog ograničenja za zamjenu guma nema, a gužve se ne očekuju. Kazne za montiranje ljetnih guma nema, znači to je dozvoljeno da se montira kako se uhvati vremena. Tebi sam napisao pjesmu. Naziv je romantične zbirke pjesama autora Marijana Katića, čija je promocija održana u gradskoj knjižnici Ivana Gorana Kovačića u Karlovcu. Riječ je o autorovom književnom prvijencu, iako poeziju piše već 10 godina, a neke pjesme su mu i uglazbljene. Zbirka broji 30 pjesama, a sastoji se od nekoliko blokova, što ljubavnih, što patriotskih, čak i dalmatinskih. Najveća inspiracija ovom pjesniku bila je njegova supruga, a ono što valja istaknuti je činjenica da u pjesmama mogu uživati i slijepe te slabovidne osobe, jer svaka ima svoj audio zapis. 2011. Petak 13. Sa suprugom sam došao na švarču i onda su joj rekli da ima rak. Te noći sam napisao svoju prvu pjesmu i tu pjesmu će se večeras čuti zadnju. I nakon toga su nastale druge pjesme, nekad u godini 5, nekad 2 i tako. Glazbena škola Jastrebarsko organizirala je 16. školu saksofona za učenike osnovne i srednje glazbene škole. Ove je godine ostvarila rekordan broj od 50 prijava.
Njome se želi proširiti i dopuniti znanje učenika kroz individualne satove s nastavnicima, probe s korepetitorom, rad u komornim skupinama i nastupe. Znači, ovaj naš seminar, ovo je 16. godina za redom da, znači, bez prestanka ju radimo. Započeli smo iz članovi Papandopulo kvarteta u želji da našim učenicima pružimo više znanja i taj seminar je u tih 16 godina narastao do, evo, brojke od preko 50 polaznika. Seminar traje 3 dana, od srijede do subote. Svaku večer imamo koncerte i subotu završni koncert na kojem učenici pokažu što su naučili kroz ova 4 dana koliko su u Jaski. Đački dani omiljen je program Karlovačke gradske knjižnice. Svake godine održavaju se u vrijeme proljetnih školskih praznika kako bi djeca mogla provesti kvalitetno vrijeme na raznim zanimljivim radionicama. I ove godine u sklopu Đačkih dana mališani su se zabavili i usvojili neka nova znanja uz svesrdnu podršku kreativnih edukatora. Naši đački dani su uistinu tradicionalni. Ove godine smo već 27. godinu bez prestanka sa malim polaznicima grada Karlovca i šire. S obzirom da naše radionice polaze i djeca iz Zagreba, Rijeke, ko se trenutno na praznicima nađe u Karlovcu, to je kod nas u knjižnici. Održana je 31. manifestacija Hodanjem k zdravlju Planinarskog društva Dubovac. Ova manifestacija jedna je od najposjećenijih, a namijenjena je primarno građanima koji nisu iskusni planinari. Hodanjem k zdravlju manifestacija je koja se održava po 31. put, a osmišljena je prvenstveno za građane koji se uobičajeno ne bave planinarenjem. Danas se ispred akvatike okupilo 50 rekreativaca. Pa to je jedna jednostavna tura, jednim velikim dijelom ide kroz grad da bi došao na gradinu Dubovac. Nakon toga ćemo kroz šumu nastaviti po dijelu Dubovačkog planinarskog puta do Kalvarije, odnosno do doma Zvonimir Plevnik, s tim da danas imamo gosti iz Novog Mesta pa ćemo ih odvesti i do Vile Anzić, odnosno do Planinarskog muzeja. S obzirom da se radi uglavnom o šetnicama, a ne zahtjevnim planinarskim stazama, ova tura je izuzetno popularna. Ovdje ima negdje otprilike oko 50 planinara na ovoj stazi koja kreće od Vuda. Još ima jedno 10 planinara koji će ići ovom Dragoljinom stazom. I također imamo stazu malim koracima zdravlja koja kreće praktički od Borlina, ide gore na muzej planinarstva i ide na našu kuću Kalvariju. Kada se zbroje posjetitelji svih tura na planinarskom domu, bilo ih je oko 120, gdje su održali i malo natjecanje. Također pridružili su im se i gosti iz Novog Mesta. Planinarsko društvo Krka iz Novog Mesta je naše prijateljsko društvo s kojima godinama surađujemo i organiziramo zajedno neke izlete, druženja. Također oni su nam, ajmo reći, neka potpora u nekim našim izletima koje vodimo u Sloveniju, kao što smo i njima potpora na neke izlete na koje oni dolaze u Hrvatsku. To je jedna tradicija koja traje nekakvih zadnjih 5-6 godina. Malo nas je korona, ajmo reći, po tom pitanju usporila ili nekako smanjila te aktivnosti. Međutim, evo sad baš intenzivno nastavljamo sa njima suradnju. S obzirom da mi imamo planinarsku kuću gore na Žumberku, oni imaju s jedne strane granice, mi imamo s druge strane granice, s obzirom da sad više nema ni tog Schengena, tako da smo se još više, ajmo reći, teritorijalno povezali, tako da je ta suradnja stvarno sad evo na jednoj pravoj onako planinarskoj razini. Planinarsko društvo Dubovac organizira mnoge izlete, tako da skoro svaki drugi vikend im se možete pridružiti na nekom od izleta. Također organiziraju škole planinarenja, a od jeseni kreće i planinarska škola za djecu od 7 do 15 godina. Započeo je bogat karate vikend u Jastrebarskom. Subota je bila rezervirana za prvenstvo Hrvatske za kadete, juniore i mlađe seniore te studentsko prvenstvo u katama. Događaj je održan u srednjoj školi Jastrebarsko. Grad Jastrebarsko ovaj vikend obilježava u bojama karatea. Naime, održava se prvenstvo Hrvatske za kadete, juniore i mlađe seniore, studentsko prvenstvo za sve studente karate klubova, te kup Hrvatske za mlađe uzraste u katama i borbama. Ovo natjecanje koje se održava ovoga vikenda u Jastrebarskom je jedno od najvažnijih natjecanja Hrvatskog karate saveza, naše karate obitelji. Radi se o prvenstvu Hrvatske u katama za kadete, juniore i mlađe seniore. Nakon toga
istoga dana, dakle danas u subotu, održat će se sveučilišno prvenstvo Hrvatske, dakle za naše studente koji su u karate sportu, i tijekom sutrašnjeg dana imamo kup Hrvatske za one najmlađe. To je ujedno i izborno natjecanje za predstojeće veliko i značajno prvenstvo Balkana. Na natjecanju je okupljeno više od 500 natjecatelja iz raznih klubova diljem cijele Hrvatske. Glavni organizator natjecanja je Hrvatski karate savez, a tehničku organizaciju preuzeo je Karate klub Jastreb i sportska zajednica grada Jastrebarskog. Pa evo, prije svega zahvalio bih Hrvatskom karate savezu što su nam ukazali priliku i povjerenje da u Jastrebarskom održimo ovu manifestaciju. U sportskoj zajednici imamo preko 35 klubova. Naš karate klub Jastreb je jedan od izuzetno aktivnih koji je i u ovoj priči su organizator. I zato nam je bitno da na području grada održavamo ovakve manifestacije. Ne samo što je primjer našim klubovima za kvalitetan rad, nego isto tako i motivacija svima onima koji se žele uključiti u sport. Mladi sportaši okupili su se u velikom broju, a saznali smo u čemu se to oni natječu i zašto im je toliko važno upravo ovo natjecanje. Očekujem više medalja jer se natječem pojedinačno u svojoj kategoriji kadetkinja i u starijoj kategoriji, također i ekipno sa kolegama iz tima iz kluba. Pa kate su borbe sa zamišljenim protivnikom i jako su teške i komplicirane, treba puno rada i truda i izgleda možda glupo i lagano, ali nije. Kate, koje zasigurno nisu lagane, kako je objasnila Antonija, su zapravo određena vrsta koreografije koju natjecatelji izvode sa što skladnijim pokretima, odnosno pravilnim izvođenjem obrambenih i napadačkih pokreta. Svim natjecateljima zasigurno puno znači što baš oni predstavljaju svoj klub i kažu kako će dati sve od sebe u kategorijama u kojima se natječu. Klub za podvodne aktivnosti Karlovac ove godine obilježava 45 godina djelovanja. Sve zainteresirane pozivaju na dane otvorenih vrata svaku srijedu tijekom travnja od 19 do 21 sat na adresi Alfreda Krupe, tik uz Alesandrijski most. Može se zaviriti u prostorije kluba i informirati se o prošlim, ali i o nadolazećim aktivnostima koje provode, upoznati se s ronilačkom opremom, ali i podvodnim fotografiranjem. Ukoliko ne stignete doći u travnju, vrata će im biti otvorena i prvi tjedan u svibnju. Vrlo je teško nekom objasniti to, nego ja idem sa nekom pričom ovoga, pitam ljudi da li se probali roniti na dah. I mi kažu super, gledati kroz masku, pogotovo djeci su najviše očarana tim, ono, ribice neke, ovoga, neke školjke, ono, su im tako zainteresirani. E, rekao super, onda mi je najbolje kad imate ovoga, znači, tu opremu našu ronilačku kojima objasnimo kako što funkcionira. I pokažem, znači onda možete uživati sat vremena i duže, samo to, ono, su djeca oduševljena, ovoga, imate ono, pokazne akcije ovoga za djecu. Recimo, mi smo i na korani ovoga, ono, baš najviše djece, to što manja, baš to su više oduševljena ovoga, tim aktivnostima i sportom. Sutra počinje međunarodno otvoreno prvenstvo Karlovca u mini i super mini rukometu koje organizira rukometni klub Škola rukometa Karlovac. Svečano otvorenje je u 13 sati u školskoj sportskoj dvorani Mladost na Rakovcu. 21. put smo u organizaciji najvećeg prvenstva u mini rukometu. Ovo je put za djevojčice i dječake rođene od 2015. od 2012. do 2015. godišta. I mi smo jako zadovoljni obzirom da se prijavilo 191 ekipa do sada u oba dva vikenda, ali imamo ovaj vikend 16. i 23. To su podijeljene, inače to je ukupno 8 vrsta kategorija natjecanja i to je najveće prvenstvo i imamo nešto iz susjedne Slovenije, iz Bosne i Hercegovine ekipa i nadam se da će se svi ugodno osjećati i da će prvenstvo biti jako dobro za sve nas, a i za grad Karlovac, jer će ovi neki koji prvi put će doći u grad Karlovac sigurno biti zadovoljni što su tu na prvenstvu takvom velikom kao što smo mi organizirali. Promjenjivo, u unutrašnjosti i pretežno oblačno. Povremeno će padati kiša, u najvišem gorju u prvom dijelu dana moguće je i snijeg. Puhat će umjeren sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Na Jadranu umjereno jugo, ponegdje na jugu i jako, a na sjevernom dijelu bura koja će se do večeri proširiti duž obale. Najniža jutarnja temperatura između 3 i 8, na Jadranu od 7 do 12 stupnjeva. Najviša dnevna između 11 i 16, u Gorskoj Hrvatskoj malo niža.
Kolnici će biti mjestimice mokri i skliski, mogući su odroni. Zbog bure moguće su poteškoće na priobalju, osobito duž Jadranske magistrale. Pojačan promet bit će na autocesti A3 Bregana-Lipovac u smjeru zapada, gradskim cestama i obilaznicama i pojedinim graničnim prijelazima. Usporen promet uz moguće kolone i zastoje zbog radova očekuju se na zagrebačkoj obilaznici između čvorova Jakuševac i Kosnica i na autocesti A3 između naplatne postaje Zagreb Istok i čvora Križ. Vozače koji će prolaziti zagrebačkom obilaznicom i zonama radova savjetujemo da prilagode vožnju postavljenoj prometnoj signalizaciji. Očekuju se i kolone na graničnim prijelazima sa Srbijom i Bosnom i Hercegovinom, osobito na ulasku u Hrvatsku, poručuju iz HAK-a. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.